Možda bolje ovdje. I viš, to ti je već jednostavno zauzimati za ove ako misliš rat neke zidine dođeš. Imamo takav slučaj ispod planine Majevice u Štrepcima, ista priča, di su ti reka bi na prvu zidine, a nisu, mi smo bili tamo i nisu zidine, kao benkovački kamen, izvadiš, staviš ga i imaš već zidine gotove, jer su ti to je pločasti kamen. Nemaš ga šta puno obraživa, pogotovo ako radiš primitivne zidine kao ove ovdje. Sad ovdje je vrlo vjerovatno nekakav mogući ugao ovih zidina kiklopskih na Bandalovoj kosi. Oni se nalaze ovdje na obrednoj gomili. To je prvi dio. Sad, tu su svi razbacani blokovi. Vjerovatno kad se radi kamenolom su pokupili sve što je valjalo. A sad ćemo otići gor pogledati glavne zidine kiklopske. Znači ako se nalazimo na nasipu, to je obrednoj gomili, to znači da je ovo hramsko mjesto. I da su ove primitivnije kiklopske zidine vjerovatno služile u obredne svrhe. Ili kao nekakva utvrda svetog mista ili kao podzide. Evo ovdje kreće ostatak kiklopskih zidina. Da, ovo je primitivni kiklopski način gradnje, bez puno obrade. Znači uzimali se tu kamen iz ovih slojeva geoloških, ali tu su već, pogledajte, tu su stijene od 2,5-3 tone. I sad tu ne vidimo nekakve elemente, neke utvrde, jer ovdje nikakav nije prolaz, nikakav put, ne čuva ništa. Znači riječ je vjerovatno, kao što smo rekli, nalazimo se tu kraj obredne gomile, riječ je o obrednom mjestu. Znači, nekako je ili vjerovatno ili podzidi, jer ne vidim da je tu iza ovog zida, da je sad nekakva prostorija bila, da se ovdje jest neko, možda se nadogradio, naslonio na ovaj zid, pa su nekak možda i neki pastiri su napravili nekakvu tu prostoriju, ili je to u originalu nešto bilo, ne znamo. Ali u dosta slučajeva na obrednim mjestima kao na Akropolama u Ateni imate oko samog hramskog kompleksa podzide koji su također kiklopske. Ili bolje obrađene, poligonalno ili primitivno. Znači, tako je i u Kartagi na mnogim mjestima su kiklopske podzide. I ovo mi prije liči na nekakvu kiklopsku pozdidu. Ili je stvarno bila nekakvo mjesto, ali je to sve zatrpano. Nekakva prostorija, ali ne vidim. I šta je žalosno, ovo se mjesto, za ovo mjesto uopće nema nekakvog normalnog prilaza, nema uopće oznake. Google lokaciju sam ja napravio prvi, i čak ovo smještaju u prvo stoljeće nove ere, kao da su to nešto Rimljani napravili, zbog toga što su tu nedalekoj blizini nađeni nekakvi rimski ostaci, natpisi, nigdje veze, Rimljani se ne bave svakim stvarima, pogotovo na ovakav način zidanja. Mi se nalazimo na Bandalovoj kosi, Klis, znači mjesto Klis poznato. Tu gledamo poznatu tvrđavu Klišku, koja bi mogla biti vrlo lako i ilirska, jer su na njoj nađeni i rimski ostaci, znači Rimljani su je koristili. Način građenja srednjovjekovnih tvrđava i rimskih je vrlo, vrlo sličan sa neobrađenim blokovima, s kamenjima i sa vezivom. Znači nema tu neke puno obrade, jer neprijatelj dolazi, mora što prije napraviti tvrđave. Tako je građena i Kliška, tako su radili Rimljani svoje tvrđave i limese. Znači da bi mogli utvrditi starost neke tvrđave, morao vidjeti koje je vezivo na toj samoj tvrđavi, da li je ono kako su radili Rimljani ili kako su radili srednjovjekovni meštri. Znači tu gledamo Klišku, tu gledamo, ispred sebe gledamo Split, Solin,
možemo vidjeti tu je negdje u blizini, mislim da je i izvor rijeke Jadra. U ovom mjestu smo mi, odnosno Domagoj je spomenuo i oslikao u svojoj knjizi Ilirija sveta zemlja, tako da mi u stvari idemo putevima Ilirije svete zemlje. Tu smo bili prije 10 godina, ja sam bio nekoliko puta i što kod očisti, a mogli bi opet očistiti ovo, vidim da je sve zaraslo. Znači ovdje je u stvari nekakav ugao i ovdje je sve zatrpano. Znači oni se samo naslonili ili su zidine naslonjena na geološki sloj, znači ne mora znači da su baš i ovo zidine ovdje. Ali ovo je baš rađeno ljudskom rukom, zapravo divovskom rukom. Evo pogledaj koji je to, možemo uzeti metar. Evo kako me Domagoj zadnji put slika. Ima skoro 2,80. Dubina mu je 85. I visina, vidiš li ti odavde, možda priko 60, jel tako, pa eto, mjerite sami koliko ovo teži. Možemo oduzeti 10% zbog oronulosti i zakrivljenja. Aj ti to digni. Ovaj zid ide dalje, ali on je nešto tu zatrpan. To je zanimljivo što mi pod mnogih obrednih gomila nalazimo ovakve zidine. Šta je to bilo, to još trebamo istražiti, ali nekakva priča o nekakvim gradinskim naseljima ili utvrdama, to su obične gluposti. Sve što narod naziva gradinama, to su u svakom slučaju to su obredna mjesta. A i oni su sami na ta mjesta išli na nekakve procesije ili su na njima sagradili crkve, križeve i tako stavljali. Iako su slične zidinama u Žiriju, samo što su Žirije je puno veći kompleks. Iako razbacan, a iako uništen, ali to ćemo vidjeti drugi dan. Ovom se čini da je onako jedan od manjih kompleksa. Ali jako zanimljivo. Ovo je prošlo godine uništavanja, devastacija, krađe materijala i tako. Kad imamo nekakvu arheološku svijest o čuvanju znamenitosti, to je možda nije stara niti 100 godina kad pogledamo. Znači ako su imamo pionira arheologije prije 150 godina, oni su se još borili tada sa devastacijama, građevinari su uništavali i stečke i gomile već i prije 50 godina. Znači nekakvi rimski spomenici se ugrađivali u kuće također prije 40-50 godina. Znači nema tu, to je tek nedavno, možda zadnjih 20-30 godina mi imamo nekakvu svijest o čuvanju arheoloških nalaza i svega, razumiješ. I ako i dan danas da ih pustiš, da ih puštiš sa landa, sve bi uništili. Vjerojatno ovdje kad se ravnala ovaj plac, sve se pobacalo prema dolu, znači ove zidine vjerojatno idu tu i vidi se ovdje, vidi se već drugi dio. A to je sad isto gomila je devastirana, sad može neko reći, možda neko tu kaj ravna sve baca, ali ima tu previše tih, previše tu ima nasipa, da bi govorili o nekakvom razbacanom kamenju i tako. Jer obično su gradine, odnosno zidine uvijek su na obrednim gomilama. Evo na primjer na Varvariji imaš obrednu gomilu koju niko ne spominje, apsolutno niko. Ona je pored zidina, imaš tamo kraj Slivnica isto imaš zidine koje su na obrednoj gomili. I tako na nekim tim mjestima, svugdje ima tih zidina
ili samo kao suhozid ili na ovakav način gradnje malo ili kiklopski ili malo kvalitetniji predrimski ili helenski kako neko naziva, ili ilirski, kažu da je to neke zidine su kao ilirski način gradnje. Evo stijena od konglomerata, oblasti kamen, svakakve vrste kamena, pogledaj, bili, sivi, smeđi, znači ko da je zamišljan u nekakvom cementu. Znači ovo je vjerojatno nastalo u stvaranju svijeta ili tijekom potopa, kao u nekakvim vrtlozima gdje su kamenje udarali jedno od drugo i upali su nekakvu smjesu, nekakav mulj koji se tijekom sušenja, evo ga, pogledaj, rekao bi neko riječni kamen, znači on je mora stvarno udarati jedan od drugoga u tim vrtlozima da izgubi da ne bude ovako oštar, znači i ovaj isto bija. Ono što vidimo što se dešava kod riječnog kamena, u tom međusobnom sudaranju dobijemo oblik kamena. A on se ovdje nalazi praktički u stijeni, znači ovo je konglomeratna stijena. Znači da je more bilo do ovdje, a imamo dosta i kamena koje kao da je izašlo iz mora. Možda i ovih morskih školjki, ako se bolje zagledamo. Pogledaj, crni, vidi ga, crni. Poslat za geologe koliko god hoćeš.